Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen održala je u Europskom parlamentu govor o stanju Unije, drugi u svom mandatu. Kako se i dalje cijeli svijet, pa tako i Europa, bori s pandemijom, to je pitanje bilo naglašeno i u njezinom govoru. Uvaženi zastupnici, pandemija je maraton, a ne sprint. Mi slijedimo znanost, isporučili smo cjepiva Europi i ostatku svijeta i učinili smo to ispravno jer smo to činili na europski način i mislim da je taj način funkcionirao. No, iako imamo razloga biti samouvjereni, ne smijemo biti samo zadovoljni. Najveći je prioritet ubrzati cijepljenje u svijetu. Uz manje od 1% doza u siromašnim zemljama i očita je ova razina hitnosti. Ovo je jedno od najvećih geopolitičkih pitanja našeg vremena. Tim Europa ulaže 1 milijardu eura da bi povećalo kapacitete proizvodnje mRNA cjepiva u Africi. Odlučili smo podijeliti 250 milijuna doza cjepiva i mogu objaviti da će komisija isporučiti novu donaciju 200 milijuna doza do sredine sljedeće godine. To je investicija u solidarnost, ali i u globalno zdravlje. Drugi prioritet je sljedeći. Nastaviti s našim naporima ovdje u Europi. Uočavamo veliku divergentnost među državama članicama kada je riječ o stopi procijepljenosti. I Europa je spremna uložiti dodatne doze za Europu i za naše susjedstvo kada je riječ o docjepljivanju. Dakle, trebamo učiniti sve što je u našoj moći kako se ovo ne bi pretvorilo u pandemiju necijepljenih. I treće, zadnji prioritet je ojačati našu pripravnost za pandemiju. Prošle godine sam rekla da je vrijeme da pokrenemo Europsku zdravstvenu uniju i danas ostvarujemo taj plan. Čuli smo dakle dio govora o stanju Unije koje je danas izložila pred europskim parlamentarcima Ursula von der Leyen, a s nama je sada u studiju Domagoj Hajduković, predsjednik Odbora za europske poslove i član predsjedništva SDP-a. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Čuli smo dakle u fokusu, naravno što ne treba čuditi, i dalje pandemija. Sada nakon već godinu i pol ove krize s kojima se suočavamo, pa je tako i sve članice Europske unije, mislite li da su se zemlje članice približile ili su zapravo vidljivi ti neki razlazi, odnosno neke dubioze koje vladaju među članicama? Pa ovo je dobro pitanje. Zapravo ja bih rekao da je pandemija pokazala koliko naša Unija još ima nedostataka, koliko ima nedorečenih stvari, koliko, ako ćete reći, ako mogu rabiti tako grubu riječ, nesolidarnosti još uvijek ima i na čemu bi trebali raditi u budućnosti. Dakle, ne radi se samo o pandemiji, radi se o svim eventualnim izazovima koji su pred Unijom, koji su mnogi. Vidjeli smo dakle i potresi potresaju cijelu jugoistočnu Europu, dakle nije to jedini, ali ovako jedan globalnih razmjera je svakako razotkrio koji su to nedostaci na kojima trebamo raditi. Koliko je Unija u tome bila uspješna, ja bih rekao da i nije previše, ali i zato je pred nama da iz ovoga nešto naučimo i da našu Uniju učinimo učinkovitije. Dobro, gospođa von der Leyen kaže zdravstvena Unija, da se to ostvarilo. Kada se prisjetimo onih početaka, doista je to izostalo. Međutim, poslije se pomagalo državama koje su u tom nekom prvom valu i kada se sam virus pojavio imali najviše problema i najviše slučajeva. S druge strane, vidjeli smo da se zapravo u ovih proteklih godinu dana velika pažnja polagala i na ove fondove, na evropski novac, na plan za oporavak i otpornost. Hrvatska je tu dobro prošla, barem prema količini novaca koja nam stoje na raspolaganju, 6,3 milijarde eura samo iz tog plana za oporavak. Međutim, taj novac treba potrošiti. Mi sad vidimo, spomenuli ste i ovaj potres, iz Fonda solidarnosti su upitni ti rokovi upravo zbog
nesposobnosti državnih institucija da na vrijeme naprave sve one predradnje da bi se taj novac mogao povući. Premijer je baš nedavno na to pitanje rekao hoće li se tražiti to produljenje, taj dakle, novac iz Fonda solidarnosti treba potrošiti do 30. svibnja iduće godine i svi kažu, koji se razumiju to, da je to nedohvatljiv rok. Pa dakle, hajmo se vratiti od početka. Dakle, zdravstvena unija uopće nije bila tema, barem ne onako kako je trebala do pandemije. I sigurno je dobra stvar pandemije što je aktualizirala tu temu. S druge strane, naravno, oporavak europskog gospodarstva, nešto s čime se i predsjednica komisije hvali, je nešto što je bilo očekivano. Dakle, nakon pada 2020. naravno da je rast 2021. I na kraju, mislim da je kolega Tonino Picula problematizirao upravo ovu tematiku u raspravi, dakle, o izvješću o stanju u Uniji. Nažalost, mi evo nakon koliko, skoro dvije godine nakon potresa u Zagrebu i nešto manje, dakle nakon skoro godinu dana potresa na Baniji, još nismo u stanju staviti novac koji nam je na raspolaganju u pogon. Dakle, doslovno novac nam je na računu već, mi ga samo trebamo potrošiti. I upravo zbog toga sam bio skeptik kad sam govorio, dakle, Hrvatska je u novoj financijskoj omotnici dobila znatna sredstva. Međutim, to ne znači da su ta sredstva naša. Mi ih trebamo zaraditi u smislu da trebamo imati projekte i viziju kako ih želimo potrošiti. Prema... I tu su, oprostite što vas prekidam, jasni mehanizmi kontrole. Dakle, jasno. To neće biti nimalo jednostavan zadatak. Mehanizmi kontrole, ali ono što je još važnije je naša vizija. Dakle, ako govorimo recimo o samo jednom resoru, to je poljoprivreda. Mi još uvijek strategiju poljoprivrede nemamo, koju najavljujemo već jako dugo. Evo, još i prošli ministar je najavljivao, 2016. je rekao samo što nije izašla iz printera. Mi ju još nemamo. Kako mislimo efikasno trošiti sredstva? Kako mislimo pomoći našoj poljoprivredi ako ne znamo gdje idemo? Isto vam se odnosi i na zdravstvo, isto vam se odnosi i na obnovu, isto vam se odnosi na gospodarstvo. Dakle, što god dotaknemo, problem je isti. Nemamo viziju gdje želimo ići, a onda sukladno tome ne znamo ni kako bi taj novac potrošili. Dakle, pričali smo jako puno o infrastrukturnim projektima koji su zaista hvale vrijedni, ali društveni domovi, svlačionice na igralištima lokalnih nogometnih klubova ne stvaraju dodanu vrijednost da će ljudi željeti ostati, da će se povećati, ne znam, vrijednosti njihove nekretnine, da će moći imati posao. Dakle, na kraju dana onaj osnovni cilj nije postignut, a bojim se da nam to prijeti i sada ako ne razmišljamo dugoročno. Dobro, svi su mogli vidjeti, u ostalom premijer kaže da je Brisel prihvatio naš plan za oporavak i otpornost, da tu naravno je zadatak oporbe da kritizira, da im se ništa ne svidi, ali on se poziva dakle upravo na činjenicu da je to prihvaćeno i da je Brisel prepoznao upravo tu viziju i da će novac te biti potrošen na pravi način. Pa nije stvar oporbe samo da im se ništa ne sviđa po defaultu. Dakle, stvar oporbe je da ukazuje na propuste koji su mogući i da zapravo vladu tjera da bude bolja. Stvar da je to Brisel prihvatio zapravo ne znači puno. To znači da je Brisel prihvatio da smo se mi odredili za neke stvari. I jesu li te stvari dugoročno u našem interesu? E sad, to je već drugo pitanje. Dakle, na nama je da se odredimo što su naši konkretni dugoročni interesi. Opet, u nacionalnom planu oporavka vidimo jako puno betonizacije, što ja kažem, Hrvatske. Dakle, jako puno betona, jako puno čelika i stakla. Ali, stvara li to dodanu vrijednost, stvara li to dodana radna mjesta, stvara li to na kraju dana neki prosperitet? To ćemo tek vidjeti, ja se bojim da ne. Velika tema koja je ovih dana posebno aktualna, ali ovoga puta dolazi iz političke desnice. Uvođenje eura, referendum se spominje s druge strane što se tiče ovih nekih koraka. Odvukli smo stvarno jako puno. Sada su tu u pitanju i neki tehnički detalji, izabrana je kovanica Hrvatska i slično. Ono što je cilj vlade je uvođenje eura do 1. siječnja 2023. godine, što znači da bi mi već idućega ljeta mogli imati onaj dio koji su prošle sve zemlje koje su odlučile ući u eurozonu, dakle izražene cijene u eurima i kunama. Pitaću vas to zato što nekako ostatak političke scene ne dvoji da je euro i da treba ući u eurozonu, da to uopće ne treba dovoditi u pitanje. Isto tako da referendum nije potreban. Međutim, vodili se ipak kvalitetna rasprava u prostoru i kada su u pitanju neke prednosti, nedostaci, mi čujemo od vlade, naravno i od HNB-a, uglavnom prednosti ulaska u eurozonu. Pa kada govorimo o euru, mislim da nije ni pitanje, niti je dvojbeno želimo li u eurozonu. Želimo. Samo pitanje je kada i kako.
I to je zapravo po meni jedino i pitanje par excellence, na koje da duše odgovor koherentni nismo dobili. Jasno da ulazak u eurozonu ima svojih prednosti, jasno da on ima svojih nedostataka, o nedostacima čujemo jako malo. Ali isto tako, ono što treba planirati strateški i dugoročni način na koji ćemo ući u eurozonu. Primjerice imate Slovačku koja je jako imala relativno dugi proces prilagodbe ulaska u eurozonu, gdje su, mislim, iznad godinu dana da su sve cijene bile navedene recimo i u krunama i u eurima, da su ljudi sustavno podučavani kako preračunavati krune u eure, da su bili ohrabrivani. Tehničke stvari koje se daju relativno brzo po meni savladati. Međutim, tu govorimo o strukturi gospodarstva i sada se navrno kritičari koji smatraju da treba ipak prikočiti pritom spominju gospodarstva i u Češkoj, i u Mađarskoj, i u Poljskoj, dakle državama članicama koje su puno dulje u Uniji od nas, a nisu još se odlučile za eurozonu. Dobro, ako spominjete recimo Mađarsku, to imaju političkih implikacija, oni su recimo forintuvali u Ustav, dakle to je sad nešto sasvim drugo. Dobro, imamo Češku i Orbanova taktika. Se možemo uspoređivati po nekim parametrima. Jasno, imamo i Slovačku koja je ušla u euro. Dakle, po meni, dakle, ne pričamo o dugoročnim ciljevima, ne razmišljamo strateški i dugoročno. Što to znači za naše izvoznike, kako će se euro odraziti na njih, kako će se odraziti na naše građane, to je ne manje bitno pitanje. Dakle, hoće li cijene divljati? Kažu nam da cijene nisu divljale. Pogledajte Njemačku, jesu. Ali pogledajte Slovačku, nisu. Opet, stvar je kako. I mislim da se ne može ništa raditi preko koljena, da to treba biti jedan malo dugoročni proces, promišljeni proces. Na kraju dana mi trebamo štititi interese našeg gospodarstva, kao što ste i sami rekli. I dobro je pitanje je li to u interesu našeg gospodarstva. Odgovore na to pitanje nisam čuo. Barem do sada. Niti od guvernera, niti od ministra gospodarstva, niti od ministra financija, a ni od predsjednika vlade. Dobro, vidimo sada i pri posjeti potpredsjednika komisije zaduženog za gospodarstvo da sada ovu inflaciju treba pratiti, ovaj rast cijena. Naravno, u ovakvim okolnostima u kojima mi živimo izvanrednim, doista je teško planirati, možda i dugoročno, jer vidimo kako se vrlo lako, gotovo preko noći, zaustavlja gospodarstvo cijelog svijeta. No, s druge strane, guverner Vujčić spominje da će se baš i ministar financija pratiti i da će se prevenirati u mogući neki skok cijena. S druge strane, spominje se etički kodeks koji bi zapravo naravno najviše trgovinu na neki način obvezao da ne love u mutnom, ne iskorištavaju tu situaciju konverzije kako bi te cijene divljale. Ali mi smo već vidjeli puno primjera gdje je trgovina, odnosno malo prodaja, je te sive zone itekako iskorištavala. Dakle, smanjivanje poreza, cijene se nisu mijenjale, povećavale su se marže. Dakle, tu treba biti jako, jako oprezan. Dobro, su zaprijetili javnom objavom svih onih koji će se ponašati na taj način. Je li to u Hrvatskoj nekoga ozbiljno može uplašiti, da ustukne pred nekakvim takvim nepoželjnim radnjama? Objavljamo i porezne dužnike već jako dugo, pa ne znam koliko je to zapravo imalo utjecaj i efekt. Ono o čemu trebamo razmišljati svakako prije svega je status naših, odnosno standard naših građana, ali i sačuvati ono malo gospodarstvo što imamo. Dobro ste rekli, nemoguće je možda dugoročnije razmišljati o ovakvoj situaciji. Ali opet s druge strane u nekim segmentima je. Dakle, ako govorimo o poljoprivredi koju sam prije spomenuo, pandemija je pokazala koliko zapravo Hrvatska je nedostatna u gotovo svim sektorima. I Unija je, recimo ako govorimo o čipovima, što je spomenula predsjednica komisije, ako govorimo o medicinskom repromaterijalu, ali Hrvatska doslovno, ukoliko se granice zatvore, ne može ni prehraniti sve svoje građane. Dakle, o takvim stvarima trebamo razmišljati. Bojim se da ne razmišljamo niti u nekom ciklusu od 7 godina, a kamoli nekom dužem. Dakle, ne govorimo o tome da Hrvatska mora biti samodostatna, ne o svemu, niti je to moguće na globalnom tržištu. Ali da trebamo razmišljati dugoročnije, to svakako da. Na tržištu Unije ona teško podnosi svaštarenje što bojim se da mi još uvijek radimo. Ako opet se vraćam na tu poljoprivredu, nju sam spomenuo, dakle sada ne uzimam neki drugi primjer, je li naš dugoročni interes stočarstvo, je li ekološka proizvodnja, dakle povrća, voća, je li to ribarstvo, ali moramo se odlučiti u što idemo i kako. I onda smisleno ulagati u to. Bez takve vizije, dugoročne, bojim se da tu neće biti
dobrih rezultata. Što se tiče ovih političkih kretanja nekih unutar same Unije, vidjeli smo već, mislim da europski parlamentarci trebaju glasati ovaj tjedan o rezoluciji koja se tiče vladavina prava i sloboda u Poljskoj. Mađarska se već tu istaknula kao taj loš primjer koji i Orban koji provodi politike koje su suprotne sa onim temeljnim vrijednostima Europske unije. Po nekom vašem mišljenju, čeka li Unija previše da upotrijebi one sve mehanizme koje stoje na raspolaganju? Jer mi vidimo i slušamo samo prijetnje. Da li je to uskraćivanje novca iz europskih fondova ili blokada ovog ili onog tipa? Iako nekako u javnom diskursu od nekih intelektualaca, ekonomista s međunarodne scene, sve se otvorenje spominje je li Mađarska pa onda i Poljska da ih jednostavno treba izbaciti iz članstva jer i za to postoji način koji, kažem, do sada se nije primjenjivao. Britanci su otišli svojevoljno, iako se na to nije računalo, ali da postoje jasni mehanizmi kada treba reći dosta. Pa, ovako, prije svega bi zauzeo stav da sve ove prijetnje koje smo čuli i uvjetovanje financije i tako dalje, pitanje je koliko su one pravno osnovane. Dakle, možemo sad razmatrati i pravni aspekt toga pitanja. Ono što je činjenica da je Europska komisija počela izdavati godišnje izvješće o stanju vladavine prava, koje bi od 2022. godine trebalo imati neke reperkusije, odnosno imati neke posljedice ako je ono negativno. Posebno sam ponosan, recimo, što je Odbor za europske poslove među prvim nacionalnim parlamentima raspravljao o tom izvješću za referentnu godinu i ono bi zapravo trebalo nama kao zakonodavcima služiti kao svojevrstan lakmus papir gdje i kako trebamo ići. Koje su reperkusije koje to mogu nositi? Jesu li one financijske prirode? Ako pitate mene za moje osobno mišljenje, ja bih rekao da. Ako ste pristali na neke određene standarde, onda ih morate i poštivati. Što se tiče Mađarske i Poljske, oni tu, odnosno barem režimi koji su sada na vlasti, igraju jednu vrlo zanimljivu igru. Što bi Englezi rekli, ljubav i mržnje u isto vrijeme, dakle kako im odgovara u datom trenutku. Dobro, rekao je neki dan zgodno spomenuo da se Mađari i Poljaci, odnosno njihove vlade, Uniju shvatile kao nekakvu netvornicu novca. Oni su znali povući taj novac iz europskih fondova, a za sve ovo ostalo im nije bitno. Dakle, za jedne partikularne interese jačanje svog gospodarstva, svojih nekakvih kapaciteta. Ja bih to možda malo plastičnije rekao kao krave muzare. Da. Izmusti sve što se iz Unije može, a za unutarnju politiku nas ne pitajte jer oni se tu uvijek pozivaju na princip supsidijarnosti itd. I kad je on, i kad su u pravu, ali i kad nisu. Dakle, ako ste prihvatili neke određene standarde, ako želite biti dio nekog kluba, onda morate ispunjavati sve standarde. Ono što je nažalost činjenica, ne samo za Mađarsku i Poljsku, nego i šire, je da se često svi problemi znaju prebaciti na Brisel. Jako lijepo nekoj vladi ili vladajućoj većini imati vanjskog neprijatelja, a najljepše je da je to Brisel. Znate, zločesti Brisel to traži, mi to ne bi htjeli, mi to nećemo, mi se borimo, ne znam, za Mađarsku, za Poljsku, za Češku, nije bitno sada za koju zemlju. Dobro, to u Hrvatskoj nije slučaj. Nije slučaj, ali nije isključeno da neće biti. Dakle, sa desnog spektra često čujemo tu retoriku. Dobro, i kad su pravo i kad nisu. U nekakvim odnosima snaga doista nisu prijeteći u trenutku u ovom sigurno. Dakle, vidimo što se događalo i tijekom ljeta u određenim nisu za sada, ali nikad nemojte reći nikad. Dakle, ako ste dio nekog kluba, trebate igrati po pravilima kluba. Ako je doseg nekih ljudskih prava jedna od osnova, a je, onda ih trebate i poštivati, uključujući vladavinu prava. Sada ću samo malo posuditi neke dijelove riječi iz vaše rečenice. Dakle, ako ste dio kluba, da spomenemo situaciju zapravo u vašoj stranci. Vidjeli smo danas aktualno prijepodne. Nedostaje te atmosfere pritiskanja oporbe i premijera i ministra. Premijer kaže da mu je bio najčudnijih aktualnih prijepodneva, da on očekivao da ga se tu stišće. Zaista ima jako puno problema u zemlji. Na kraju mu je rekao da je sudjelovao u najbenignijem aktualnom prijepodnevu do sada. Razloge u tome sigurno treba tražiti oslabljene oporbi, prije svega u stranci. Dakle, jeste li vi jučer bili na toj sjednici kluba? Jesam. Što se zapravo tamo dogodilo? Vaš kolega Vidović kaže da je Peđa Grbin pobjegao s tog kluba i da je zapravo na taj način nasilno prekinuta sjednica. Kada se otvorilo ovo osjetljivo pitanje sudbine četvorice izbačenih članova stranke? Pa dakle, kada ste dio kluba, igrate po njegovim pravilima. Imate poslovnik kluba zastupnika koji je pisao sam kolega Grbin.
a kojih sada želi zaobići ili drugačije tumačiti kako mu odgovara. Dakle, što piše točno onda u tom poslovniku? Ovako, dakle, se on ne pridržao, kako vi kažete? Pozivajući se i na poslovnik Hrvatskog sabora, onda i na poslovnik našega kluba, piše da znači članove kluba su članove kluba dok sami ne izrađe drugačije mišljenje, dakle da žele izaći iz kluba ili dok klub tako ne odluči. Budući da ništa od toga nismo imali, dakle, kolege se osjećaju članovima kluba, što je uostalom sam predsjednik potvrdio. Ono što je većina očito u klubu željela je samo raščistiti tu situaciju, staviti točku na tu temu, maknuti je sa stola, baš zbog toga o čemu ste i vi pričali da bi se mogli baviti da, bitnim temama. Da, vi sad kažete većina u klubu. Koja je to većina? Je li to Grbinova većina ili je to većina ljudi koji se ne slažu s Grbinovom politikom? Dakle, vaš kolega Bauk je danas rekao neka se pokaže ta druga većina i neka stave tu točku na dnevni red i da se pokušaju smijeniti šefa kluba, što je u ovom slučaju Peđa Grbin. Ali tu nije stvar o smjenjivanju ikoga. Ovo je stvar o poštovanju procesa i procedure. Ako imamo pravila, onda se jasno pravila moraju znati. Ako jedan dio kolega, a očito je to većina, jer ja ne vidim zašto predsjednik to ne bi stavio na glasanje, ako smatra da ima većinu za svoj prijedlog. Dakle, ako većina želi staviti točku na tu temu, maknuti je sa dnevnog reda, mislim da je to treba učiniti. Tim dobro, više učinio nije bi uslugu i stranci, a i hrvatskom narodu, jer kažem, tu temu bi stavili ad acta jučer i nastavili bi se baviti problemima koje tište hrvatske građane. Nitko ne radi ništa protiv predsjednika, on ima apsolutnu potporu, ali isto tako mora poštivati određena pravila koje je uostalom i sam pisao. Dobro, što vi sada očekujete da se dogodi, mislim da je za sutra već sazvana sjednica predsjedništva. Dakle, ovo treba riješiti, tu niko ne popušta. Očito je da postoji nezadovoljstvo ljudi koji se ne slažu sa Grbinovom politikom. Jedna vrlo ružna situacija koja kao da nema kraja. Pa znate kako kažu, ako ne može nikako drugačije, držat ćete se statuta i pravila. Statut SDP-a kaže da klub SDP-a osnivaju zastupnici izabrani sa lista Hrvatskog SDP-a u Hrvatski sabor. Koji su to i učinili? Mislim da je to prije svega najpozvaniji, da su to najpozvaniji ljudi koji o tome trebaju odlučiti. Kolegice i kolege su i poslale, uključujući mene, i zahtjev za sazivanjem sjednice kluba, ali je ova naprasno prekinuta. Želimo to jednostavno staviti ad acta i raditi. Što će predsjedništvo učiniti, kojeg sam isto član, ne znam. To nije najavljeno. Dakle, točka je stanja u klubu zastupnika, ali budući da predsjedništvo niti stranka nije osnovala klub, ne može ga ni raspustiti, dakle da govorimo u tim okvirima, niti bi ja to činio na mjestu predsjednika. Dakle, niko ne osporava to da je on predsjednik kluba, da je on predsjednik stranke, on je naravno legalno izabran. Ja sam bio legalist i prije, legalist sam i sada. Samo želim da se neki prijedlozi, ako su stavljeni na dnevni red, ako su izneseni na sjednici, stave na glasanje. I svaki rezultat glasanja ću ja kao legalisti poštivati. Očito da se trakavica nastavlja, pratit ćemo to i dalje. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala vama.